Danas smo predali liste za 8. i 7. izbornu jedinicu, dakle i u 8. i 7. izbornoj jedinici izlazimo u dva modaliteta, ali u principu vrlo slična. Dakle, u 8. IDS, Primorsko-goranski savez, Istarska stranka umirovljenika, Unija Kvarnera, Socijaldemokrati, Demokrati, Laboristi, a u 7. izbornoj jedinici izlazimo u nešto kraćem modalitetu, a to je PGS, IDS, Reformisti, Stranka hrvatskih umirovljenika i Unija Kvarnera. Mislimo da smo na taj način u principu maksimalizirali naš rezultat na ovoj lijevocentrističkoj strani. Kao što smo više puta kroz protekle razdoblje komunicirali, mi smo spremni za promjenu, mislimo da Hrvatskoj treba promjena, spremni smo participirati u lijevo-liberalnoj vlasti ukoliko za to građani daju povjerenje strankama koje bi mogle činiti tu koaliciju. Naravno, o uvjetima tog sudjelovanja u nekoj lijevo-liberalnoj vlasti razgovarat ćemo nakon što vidimo rezultate izbora i razgovarat ćemo kad budemo počeli razgovarati i o onim programima i onim sadržajima koje mi kao prije svega regionalne stranke promoviramo u principu od našeg osnutka, a to je 34 godine. Dakle, drago mi je da imamo ovako jednu široku koaliciju i u 8. i u 7. izbornoj jedinici i s obzirom na naše rezultate, kao što sam rekao, ove 34 godine, imamo referencu koju građani prepoznaju i vjerujem da će nam dati svoje povjerenje i u ovom izbornom ciklusu. Evo, hvala lijepa. Vidite li sebe u vlasti u Trećoj Republici? Dakle, meni sam pojam Treće Republike nije jasan, slušao sam predsjednika dosta pomno, ima tu i nekakvih elemenata programa koji je kompatibilan sa našime, a kažem što se krije za Treće Republike kad se otkrije pa ćemo moći odgovoriti na pitanje. A jel biste vi išli zajedno recimo s Domovinskim pokretom, Mostom? Ne, mi smo i jasno jučer komunicirali da je nama biti zajedno vladi sa Domovinskim pokretom i Mostom neprihvatljivo. Dakle, jednostavno mi dolazimo iz jednog drugčijeg vrijednosnog sustava i da tako dišu i ljudi koji za nas glasaju i to je nama neprihvatljiva opcija. A kad biste bili jezičac na vladi? Sad čekajmo 17.4. pa ćemo vidjeti, ali bez obzira bili ili ne bili zičas na vagi, što se tiče zajedničkog sudjelovanja u vladi sa bila ona lijeva, bila desna, dakle desna sigurno neće biti, ali lijeva sa nekakvim Domovinskim pokretom, dakle to je jednostavno dijametralno suprotno od onoga za što se mi zalažemo kao stranka. Zoran Milanović kao premijer, kako ćete podržati? Dakle, ovo su izbori prije svega za zastupnike u Hrvatski sabor. Kada budemo vidjeli rezultate, ako bude mogućnost formiranja vlade, onda ćemo razgovarati o tome tko može ili ne može biti premijer, mislim da je preuranjeno. Dakle, prije 7 dana nismo znali da je kandidat, možda da 7 dana neće biti, tako da ne znamo nikad što će se dogoditi. Mislim da on broji vaše mandate na svoju stranu? Ne znam ko broji, mi brojimo naše mandate na našu stranu, a s nama ne može nitko računati unaprijed, dakle nema bianco podrške, ima podrške koja će biti temeljena na vrijednostima i na programima.